čega ti samo ovdje izmišljati? Da uzmemo izmijenu, ajde. Može. Evo, kao i svake godine, okupili smo se ove godine tu na Poljani za 8. mart, Međunarodni dan žena, kako bi ne samo podijelili cvijeće našim sugrađankama, već i upozorili na i dalje u 2022. godini, znači u 21. stoljeću, na i dalje veliku nejednakost žena u ovom društvu. Neću nabrajati sad one sve poznate podatke koje imate, a to je da za isti posao žene su plaćene manje, da rade više i da zapravo na rukovodećim poslovima ih je gotovo pa zanemariv broj, iako taj broj se i povećava zadnje vrijeme. Ono što ovim putem stvarno želim je čestitati ženama, ne ovaj njihov dan, nego na njihovoj borbi koja je tijekom, ja bih rekao, stoljeća i više od stoljeća, se da će imati sve više i više suboraca u nama muškarcima i da ćemo zajedno izgraditi bolje i pravednije društvo. Češ Jaramaz, nema da slikaj. A slikaj nas je puno uravno. Ja mislite da se išta promijenilo od prije? Je, je, svakako da je. I eto, hvala onim ženama koje su zapravo borile se da, da nama danas bude ovako kako je. I još ima to prostora za neke stvari, naravno. Još mi nismo u našoj maloj Hrvatskoj dostigli nivo koje imaju uređene zapadne zemlje, ali ide to naprijed. Ja se nadam. Hvala vam puno.